tragedija koja se dogodila u keniji dokazuje da je terorizam nemogue opravdati nekom nepravdom koja kroz meunarodnu politiku moebitno poinjena prema nekoj dravi narodu ili vjerskoj skupini. svi oni koji u nepravdi pronalaze opravdanje za nasilje trebaju se duboko zamisliti nad smrću ovih one hundred forty seven mladih ljudi. kome su oni nanijeli nepravdu? koga su kolonizirali ili opljakali? koga su bombardirali ili ubijali? nikoga. bili su to mladi ljudi eljni znanja i normalnog ivota iji je jedini krimen bio to to su krani. a ti mladi ljudi naalost nisu jedini krani za koje vie nije bilo ivota u dijelovima svijeta u kojima se iri teror. na bliskom istoku odakle kranstvo potjee dogaa se egzodus krana. stoga apeliram na one koji bi nae europske vrijednosti, a to su prije svega kranske vrijednosti, irili kuglom zemaljskom da prvo uine neto da te vrijednosti opstanu tamo gdje postoje ve two thousand godina.